s ove teorije krenemo u praksu, iz teorijske fizike u praktičnu. Ti si zapravo pripremio neke zadatke koje nose 1, 2, 3 ili 4 boda na maturi, pa možda da krenemo zapravo sa tim uvodnim dijelom da objasniš ono što je što i kako zapravo, što nose ti bodaci, bodovi što nose ti zadaci. Čim pričamo o zadacima o fizici, odmah mi ono adrenalin krene raditi, odmah ove vrućine. Sjetim se one plave knjižice. Da. Debele, koja je mogla nekog nokautirati. Da. Mi smo primali, dok sam ja bio u srednjoj školi, popularna je bila žuta zbirka. A onda je došla kasnije i plava, debela. Je velika, da. 4 formata, ali žuta zbirka je klasik. To je nešto što svak mora imati u svom popisu literature kod kuće. Da, ta plava. Meni je ipak, evo, sa žute smo prešli na plavu u moje doba. Da. Mislim da je ta danas i dalje. Je. Pa daj nam reci, evo, primjer zadataka za jedan bod. Evo, dakle, pogledat ćemo dva primjera zadataka za jedan bod. Dakle, riječ je o zadacima iz prve ispitne knjižice. I to su zadaci zatvorenog tipa višestrukog izbora, gdje je zadan, dakle, tekst zadatka i ponuđeni odgovori. Najčešće su to 4 ponuđena odgovora, od kojih je jedan točan, iako ima zadataka u kojima je ponuđeno 3 odgovora. Mislim da smo prošle godine imali 2 takva zadatka u kojima su ponuđena 3 odgovora, od kojih je jedan. Prije nešto krenemo na rješavanje ovih tu zadataka, možeš li nam reći koliko je zapravo bilo točnosti među maturantima koji su prošle godine rješavali te zadatke? Pa da, evo, dakle, prvi zadatak koji nosi jedan bod i pripada području mehanike riješilo je točno ukupno 2072 učenika, odnosno 31,2%. A drugi zadatak koji nosi jedan bod i pripada području mehanike, točno je riješilo 3773, odnosno 56,81% učenika. Okay, idemo vidjeti zapravo kakvi su to zadaci i kako si ih ti riješio za našu publiku. Ovdje vidimo zadatak zatvorenog tipa, odnosno zadatak višestrukog izbora. Zadatak se nalazi u ispitnoj knjižici broj 1 i nosi jedan bod. Na slici je prikazan biciklist koji se giba po kružnoj stazi polumjera zakrivljenosti R. Koliki je iznos pomaka koji je napravio biciklist gibajući se iz točke A u točku B? Važno je istaknuti kod ovog zadatka da je riječ o iznosu pomaka, dakle ne tražimo prijeđeni put, već pomak. Taj pomak od točke A do točke B ćemo prikazati ovom dužinom i označiti sa delta x. Dakle, vidimo da pomak zajedno sa polumjerima čini pravokutni trokut i pomak predstavlja hipotenuzu tog pravokutnog trokuta. U tom slučaju možemo koristiti Pitagorin poučak, gdje je delta x na kvadrat jednako r na kvadrat plus r na kvadrat. Delta x na kvadrat jednako je 2 puta r na kvadrat. Korijenujemo cijelu jednadžbu. Delta x je jednako korijen od 2 puta r na kvadrat. R na kvadrat može izaći iznad korijena kao r, a broj 2 ostaje pod korijenom. Dakle, rješenje je od ponuđenih c. Ovo je zadatak zatvorenog tipa, zadatak višestrukog izbora koji nosi jedan bod i nalazi se u ispitnoj knjižici 1. Tijelo mase M giba se po horizontalnoj podlozi stalnom brzinom V bez trenja. Nakon toga nailazi na hrapavu podlogu takvu da je koeficijent trenja između tijela i podloge mi.
Koliki je ukupni put prešlo tijelo po hrapavoj podlozi prije nego što se zbog trenja zaustavilo? Dakle, ovdje je riječ o jednoliko usporenom gibanju. Dakle, tijelo se giba po horizontalnoj podlozi stalnom brzinom v. Nakon toga nailazi na hrapavu podlogu. Dakle, u trenutku kada tijelo naiđe na hrapavu podlogu, zbog javljanja sile trenja između tijela i podloge, koja je suprotno usmjerena od gibanja tijela, riječ je o jednoliko usporenom gibanju. Kod jednoliko usporenog gibanja, ukoliko postoji početna brzina, a u ovom slučaju postoji, dakle, početna brzina kojom se tijelo gibalo do trenutka kada je naišlo na hrapavu podlogu, dakle, u tom slučaju koristimo formulu koja se nalazi u knjižici formula i glasi v na kvadrat je jednako v0 na kvadrat plus 2 puta a puta s. Ova formula ima dakle po konačnu brzinu v na kvadrat, početnu brzinu v0 na kvadrat, koeficijent 2, akceleraciju a i prijeđeni put s. Budući da je riječ o usporenom gibanju, izmijenit ćemo plus u minus. Konačna brzina v će biti nula, budući da u pitanju stoji koliki je ukupni put prešlo tijelo po hrapavoj podlozi prije nego što se zbog trenja zaustavilo. Dakle, budući da se tijelo na kraju zaustavilo, konačna brzina je nula. Nula je jednako početna brzina v0 na kvadrat minus 2 puta a puta s. Ukoliko prebacimo 2 puta a puta s na lijevu stranu, dobit ćemo sljedeće. Tražimo pređeni put, s je jednak v0 na kvadrat kroz 2 puta a. V0 predstavlja početnu brzinu koja je u tekstu označena sa v, pa ćemo v0 zamijeniti s v. Dakle, s je jednako v na kvadrat kroz 2 puta a. Kao što vidimo, akceleracija u zadatku nije zadana, ali znamo da sila trenja je sila koja je odgovorna za usporeno gibanje ovog tijela. Dakle, sila F koja je jednaka umnošku mase i akceleracije tijela, jednaka je sili trenja koja je jednaka umnošku faktora, odnosno koeficijenta trenja, puta masa tijela, puta malo g, gravitacijska konstanta. Ovdje možemo kratiti masu s lijeve i desne strane i ostaje da je a jednako mi puta g. Ukoliko a izražen na ovaj način uvrstimo u prijeđeni put s će glasiti v na kvadrat kroz 2 puta mi puta g. Što nam daje rješenje pod B. Dakle, zadatak koji nosi dva boda i pripada području titranja valovi optika, točno je riješilo 1437 pristupnika, odnosno 21,64% učenika. Kad kažem točno, znači da su dobili pune bodove, odnosno ukupno dva boda. Ovdje vidimo zadatak koji nosi ukupno dva boda. Riječ je o zadatku otvorenog tipa koji se nalazi u ispitnoj knjižici broj 2. Kolika je ukupna razina intenziteta zvuka gudačkog kvarteta ako svaki od četiriju instrumenata daje ton intenziteta 10 na minus 6 vati po metru kvadratnom? Dakle, rečeno je u zadatku da je
intenzitet jednog instrumenta, 10 na minus 6 vati po metru kvadratnom. Budući da imamo 4 instrumenta, pomnožit ćemo ovaj zadani intenzitet jednog sa 4 i to zapisati kao 4 puta 10 na minus 4 vati po metru kvadratnom. Dakle, traži se razina intenziteta koju označavamo sa L. U knjižici formula pronaći ćemo izraz za razinu intenziteta koji glasi L je jednako 10 puta logaritam po bazi 10 od I kroz I nula. Pri čemu I nula predstavlja prag čujnosti i iznosi 10 na minus 12 vati po metru kvadratnom. Ta konstanta je zadana u tablici koja je priložena zajedno s knjižicom formula. Ukoliko uvrstimo u ovaj izraz intenzitet za 4 instrumenta, brojnik, a u nazivnik uvrstimo prag čujnosti, pokratimo mjerne jedinice, ovdje imam grešku, nije 10 na minus 4, će 10 na minus 6. A ta greška se prikrila od samog početka. Ukoliko se ovo dogodi na ispitu, nećete dobiti bod za točan rezultat, ali ćete dobiti bod za ovaj izraz, koji je fizikalno ispravan izraz za razinu intenziteta. Dakle, jedan bod ide za navođenje i korištenje tog izraza. Dakle, nastavimo sa izračunom razine intenziteta. Ukoliko se poigramo ovdje sa dijeljenjem baze 10, dobit ćemo 10 puta logaritam od 4 puta 10 na 6. L je jednako 10 puta logaritam od 10 na 6 je 1 milijun, ako pomnožimo sa 4, to će biti 4 milijuna. Koristeći kalkulator, logaritam od 4 milijuna iznosi 6,6 zaokruženo na jednu decimalu. Dakle, 10 puta 6,6, L je jednako 66 decibela. Za točan rezultat dobije se još jedan bod. Šta ukupno nosi dva boda? Dobro, a što se tiče tog drugog dijela? Dakle, zadatak koji nosi tri boda pripada području termodinamike i točno ga je riješilo 2645 učenika, odnosno 39,82% učenika je ostvarilo ukupno tri boda. Ovo je zadatak otvorenog tipa koji se nalazi u ispitnoj knjižici broj 2 i nosi ukupno tri boda. U posudi volumena 10 cm kubičnih nalazi se idealni plin pri tlaku 10 na treću paskala i temperaturi 0,9 stupnjeva. Koliki je broj molekula plina u posudi? Dakle, zadan je volumen, odnosno obujam, 10 cm kubičnih, što ako pretvorimo u metre kubične, iznosi
10 na minus 5 metara kubičnih. Zadan je tlak 10 na treću paskala i zadana je temperatura u stupnjevima Celzijevim, dakle 0 stupnjeva Celzijevih. Koje ćemo pretvoriti u kelvine, pa temperatura u kelvinima iznosi 273,15 kelvina. Tražimo broj molekula plina u posudi. Broj molekula ćemo označiti sa veliko N. Ovdje ćemo koristiti jednadžbu stanja idealnog plina, koja glasi P puta V jednako je N puta R puta T i kao takva se nalazi u knjižici formula. Dakle, imamo P je tlak, V je obujam, odnosno volumen, N je količina tvari, odnosno množina, R je opća plinska konstanta i T je temperatura u kelvinima. Opću plinsku konstantu možemo pronaći u tablici sa konstantama i ona iznosi 8,314 džula po kelvin molu. Dakle, ukoliko uvrstimo tlak, obujam, opću plinsku konstantu i temperaturu, dobiti ćemo N, dakle množinu tvari, koja iznosi približno 4,4 puta 10 na minus 6 mola. Također u knjižici formula u području termodinamika postoji izraz koji povezuje množinu tvari, broj molekula i Avogadrovu konstantu. Taj izraz glasi N je jednako veliko N kroz Avogadrova konstanta. Budući da tražimo veliko N, pomnožit ćemo množinu tvari sa Avogadrovom konstantom. Avogadrov broj ili konstanta iznosi 6,022 puta 10 na 23 mol na minus prvu. Ukoliko uvrstimo, dobit ćemo konačni broj molekula 2,7 puta 10 na 18. Dakle, ovaj zadatak nosi 3 boda. Prvi bod nosi točan izraz za jednadžbu stanja idealnog plina. Drugi bod nosi izraz za množinu tvari. I treći bod je točan rezultat. Ok, prije nego što odemo na sljedeći segment, možeš nam reći koliko su tu bodove, o kojem tipu zadataka je riječ i koliko je bila točnost među maturantima? Dakle, sljedeći zadatak je zadatak koji nosi 4 boda, pripada području elektromagnetizma i broj učenika koji je točno riješio taj zadatak je 1208, odnosno 18,19% učenika je ostvarilo maksimalnih 4 boda. Idemo vidjeti sad zapravo koliko su to teški zadaci. Ovdje vidimo zadatak otvorenog tipa koji nosi ukupno 4 boda i nalazi se u ispitnoj knjižici broj 2. Pa da vidimo gdje se kriju ta 4 boda kod rješavanja ovog zadatka. Dakle, ploče kondenzatora međusobno su udaljene 2 cm i priključene na napon 2 puta 10 na treću volt. Između ploča kondenzatora homogeno električno polje usmjereno je vertikalno prema gore. U tome polju u zraku lebdi kapljica ulja mase 3 mikrograma. Koliki je njezin naboj? Dakle, ono što znamo, što je u zadatku zadano, jest da su ploče kondenzatora međusobno udaljene za
d jednako 2 cm. U metrima je to 0,02 metra. Priključene su na napon U jednako 2 puta 10 na treću volti. Između ploča je homogeno električno polje koje je usmjereno vertikalno prema gore. To je važan podatak. U tome polju u zraku lebdi, dakle lebdi je također važno, kapljica ulja mase 3 mikrograma. Dakle, masa kapljice je 3 mikrograma. Tražimo naboj kapljice. Dakle, ako skiciramo kapljicu ulja, na koju djeluje električna sila, okomito prema gore, koju ćemo označiti sa Fe, i gravitacijska sila okomito prema dole, pri čemu znamo da kapljica lebdi, ukoliko kapljica lebdi, ove dvije sile po iznosu moraju biti jednake. Dakle, električna sila jednaka je gravitacijskoj sili. Ovdje se nalazi prvi bod. Ako za izraz električne sile koji možemo pronaći u knjižici formula uvrstimo Q puta E, dakle naboj puta električno polje, jednako je za gravitacijsku silu uvrstimo masa puta gravitacijska konstanta, dobijemo još jedan bod. Iz ovog izraza ne možemo izračunati naboj Q, budući nam nedostaje električno polje. Električno polje ćemo odrediti koristeći izraz U kroz D. Zašto ćemo dobiti jedan bod? Nakon što izračunamo električno polje, vratimo se u prethodnu jednadžbu, uvrštavajući električno polje, masu, gravitacijsku konstantu, dolazimo do iznosa za naboj, 3 puta 10 na minus 13 kulona. Točan rezultat, brojčani iznos sa mjernom jedinicom, nosi još jedan bod. Ukupno 4 boda. Evo, super, to je bio...